Zagreb je dobio još jedan mega shopping centar, a s njim i 1800 novih radnih mjesta. Kako to inače biva na otvorenjima trgovina, stotine Zagrepčana ekspresno su pomele police trgovina i ispraznili novčanike. Njemački investitori zadovoljni su. Uloženih 135 milijuna eura već im se vraća. Nekoliko stotina Zagrepčana s nestrpljenjem je čekalo da se otvore vrata još jednog trgovačkog centra. Vrpca je prerezana, krenula je utrka za artiklima. Danas sam potrošila 340 kuna i to je to za danas. Što ste to toliko kupili? Za djecu, pelene. Pelene, za tek rođenu bebu, evo. Je li bilo popusta? Je, 10%. Na otvorenju očekivano, svi s vrećicama. Njemački investitor trlja ruke. U proteklih 6 godina uložio je 435 milijuna eura u 3 trgovačka centra u Hrvatskoj. Samo ovaj vrijedi 135 milijuna. Zadovoljni smo s našom investicijom, a tome u prilog govore i brojke posjetitelja koje ostvarujemo u našem centru u Jankomiru. Ljudi dolaze i kupuju, zbog toga smo jako zadovoljni. Što se tebi sviđa tu? Zašta? Trgovački centri dobili su drugu dimenziju. Obitelji tamo dolaze ne samo da bi kupovali, već i provodili slobodno vrijeme. Da. Smo iz Pule, tako da nema shopping centara, tako da tu kuštamo malo kad dođemo ovdje. Prije završimo, ako idem sa suprugom i čeri, onda je to 3 sata najmanje. Da dođemo s klincima, da se malo poigraju, mi malo ono prošećemo, popijemo kavicu i tak, malo se opuštamo. Dok se jedni opuštaju, drugi rade. Dobra vijest, s novim centrom otvoreno je i 1800 radnih mjesta. Neke navike se ne mijenjaju lako. Hrvati će i dalje svoj novac i vrijeme trošiti u zemlji trgovačkih centara.